ili artelj. Evo, stvarno je neobično da prošećete ili kako, da otiđete na kavu sa... A nama je to skroz normalno. Obožava kikiriki. Znači, voli kikiriki i poješće iz usta. Sve što ne smije. Mislim, dobro da još smije, ali čokoladu ne smije. Fino bilo. Ovo je Kokan. Maltar. Maltar. Najveći prijatelj. Naš. Kako je on njeva? Dobro, i kako je da pit kavu sa Kokanom? Ljudi prilaze, jel vas... Čuva nas. Obavještava nas. Ako dolazi neko ko nije prijateljski raspoložen. A jel on popije kavu ili ima neku svoju poslasticu? On je ovoga na vodi. Još uvijek samo na vodi. Da, tu. Ajde koki. Evo ljepota, dajte. Ajde nam, lijepo se nasmiješimo. Kokan je nepotkupljiv, komu se sviđa, sviđa, komu se ne sviđa, ne sviđa. Koliko je mali?